A recimo, jednom prilikom si mi rekao da ti ne smiješ dobivati, gubiti kilažu pretjerano, pa kao, jel, radi streljaštva, pa možeš malo to objasniti? Znači, mi koristimo opremu koja se sastoji od cipela, hlača, kaputa, jakne, streljačke jakne i ona je rađena po mjeri. Znači, ona se radi po mjeri i sad, ako ne znam, dobijem ili izgubim na masi, promijenit će se, znači, ne znam, neće mi više biti po mjeri, nego će mi biti možda široko ili Da. usko. I automatski mi neće više biti isti osjećaj Znači u sve to stavu. utječe, u stvari, Sve. da, to su jako Da. male promjene. I da, kako se ti onda psihički pripremaš za to natjecanje, jer mislim to je opet isto težak psihički sport. Psihički. Ja osobno koristim vizualizaciju, znači prije samog natjecanja, tipa ne znam, sat vremena prije početka probe, prije početka znači tog pripremnog i probnog gađanja. Odvojim se malo sa strane, neku, prije sam muziku slušao, sad ne, sad više preferiram ono biti u tišini. Vizualiziram cijeli proces, vizualiziram što trebam raditi, kako ući, kako odrađivati tehniku, šta bi se možda moglo dogoditi, kako postupiti u tim situacijama, sve ono, prođem si u glavi cijeli proces i pokušavam samo paziti na tehniku disanja, na povećavanje fokusa i da sam onako tu. A Prisutno. jesi onda surađivao kad sa psihologom, kada toliko naglašuješ važnost te neke mentalne pripreme? Surađujem sa sportskim psihologom od 2013. godine. Da, mislim da se to čak sjećam da sam mi pričao da tada. Do 2013. godine, to je psiholog Anža Kobotica iz Rijeke i mislim da bez njega ne bi uspio sve što sam uspio. Koji stručni tim stoji iza tebe? Znači, koliko vas u stvari je, ako imaš stručni tim, jel? Stručni tim, evo, psiholog sad spomenuti i trener.